sam nešto ovo u sebi. Znači sad ako imaš 60-60 sad. Ovako, ovo ne uzimamo sad ti 15 volt, recimo tu 15 u 12. Ne, dijeljenje, ovako. Na anodu dolazi plus. Katoda odlazi na otpornik i odlazi na sljedeću anodu. Minus se spoje na katodu. Anod je nakon ovaj post. Samo kablovi, čovječe. Pa da smo iz elektre, evo.